Pa od samih početaka mi smo uvijek nekako razmišljali da napravimo proizvod koji će biti dobar i za korisnika i za okoliš. Ono po čemu smo mi zaista onako posebni na tržištu jest naše pakiranje koje je zaista ekološki održivo. Sastoji se od biorazgradivog papira sa sjemenkama livadnog cvijeća. Znači ideja je da cijelo pakiranje zasadite ispod zemlje, papir se razgradi u toku tjedna ili dva i iz tih sjemenki kroz nekoliko tjedana izraste cvijeće. Mislim da je ono što je ljudima najprivlačnija ideja koju smo mi stvorili oko brenda, to za što se mi zalažemo, u prvom redu ta ekološka svijest i to naše pakiranje koje zaista svima bude nekakav wow efekt. To su prepoznali veliki časopisi, tako da eto, igrom slučaja imamo zaista dobru medijsku popraćenost od samih početaka. Najveći financijski izazov s kojim smo se suočili dogodio se prošle godine kada smo sklopili ugovor sa jednom drogerijskom kućom i u tom trenutku smo morali početi proizvoditi nekoliko tisuća sapuna, što je za nas zaista veliki skok jer smo do tada proizvodili tek nekoliko stotina. U tom trenutku nam Erste banka zaista dala veliki vjetar u leđa. U trenutku kada se budućnost činila neizvjesno, to je jedino što smo imali, vjerovati u sebe, u svoje sposobnosti i krenuti hrabro u jednu novu priču.